Dobro jutro, srdečan pozdrav, lijepi sunčani dan, dočekali smo da nam je i u 7 ujutro jako toplo. Danas se obilježava inače Međunarodni dan svjesnosti o opasnostima na željezničko-cestovnim prijelazima. Upravo stoga Hrvatske željeznice organizirat će i jedan zanimljiv program i to na pružnom prijelazu u Sesvetskom Kraljevcu. Više zna moj jutrošnji sugovornik, to je gospodin Ivan Vuković, član uprave HŽ Infrastrukture. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama. Program počinje u 11 sati. Što ste i kako ste ga zamislili? Program počinje planirano u 11 sati. To je jedna od aktivnosti koje Hrvatske željeznice provode u skladu Međunarodnog dana svjesnosti i opasnosti u željezničkom prometu. Dakle, ta se akcija provodi pod motom ne žuri, ne riskiraj život. Mi smo svjesni opasnosti kojima su izloženi svi sudionici prometa na željezničkim prelazima. Tako da smo i mi se priključili toj akciji već 15 godina. Hrvatske željeznice HŽ Infrastruktura provodi svoju akciju pod imenom Vlak je uvijek brži. Ono što je zanimljivo, što nisam znao, svaki pružni prilaz ima svoj naziv, pa će ovaj, dakle, u Sesvetskom Kraljevcu koji se zove Rade Končar, dakle, biti danas središnji događanje. Kako ste ga zamislili? Rekli ste neposredno prilazište i vozačima. Pa metode edukacije koje mi primjenjujemo su neposrednog karaktera. Znači, zaključili smo da jednostavno moramo direktno s ljudima komunicirati na samom cestovnom prelazu, moramo i direktno upoznati sa opasnostima koji im prijete ako se nesmotreno ponašaju, ako ne prate pravila ponašanja, ako krše propise, koje su posljedice, koji su rizici. Metode... Upravo sada iza nas vidjeli smo jednog gospodina koji je prešao na biciklu unatoč tome što su branici spušteni. Pa je spuštena, vlak dole na ilazi, vlak se kreće velikom brzinom, čovjek misli da ima vremena. Zato mi kažemo, dosta ovako ružno zvuči, ali ipak vlak je uvijek brži. Treba shvatiti da je brži. Podaci su uvijek porazni, svake godine strade ljudi upravo iz razloga što se provlače između branika. Da, 95% uzroka nesreća i nezgoda na željezničkim cestovnim prometnim prelazima je posljedica nesmotrenosti. Znači, vozača automobila, vozača bicikla, motocikla i pješaka. Evo, sami ste vidjeli ovdje dok smo čekali kako se ljudi ponašaju. To je neprihvatljivo i jednostavno nema druge nego krenuti od najnižih uzrasta. Tako da je jedan od aspekata akcije Vlak je uvijek brži je da se obraćamo najmlađima sudionicima u prometu u osnovnim školama. Tako da će i danas u osnovnim školama biti oko Sesvetskog Kraljevca nekih razgovora, edukativnih radionica gdje će naši djelatnici pokušavati ljudima, djeci objašnjavati koje su opasnosti, koje su posljedice izlaganja rizicima u prometu na željezničkim cestovnim prelazima. Hvala vam lijepa, želimo da takvih situacija, onih neželjenih, bude što manje. Evo, mi smo na prelazu u Vodovodnoj ulici, najavili ste nam da će se i ovdje raditi nešto, dakle ovi branici koje sada spuštaju mehanički ljudi će se zamijeniti i to skoro. Da, riječ je o mehaničkom željezničkom cestovnom prelazu, takvih ima u Zagrebu 5. Glavni faktor nesigurnosti tog prelaza je ljudski faktor. I sad mi želimo dići to na višu razinu uvodeći automatske željezničke cestovne prelaze, tako da smo sljedeće godine predvidjeli i ovaj ovdje prelaz modernizirati uvođenjem automatike, dakle uvođenjem isključivo stroja koji će upravljati ime i polubranika, što držimo da će povećati sigurnost ovom prelazu. Hvala vam lijepa. Kažem, evo još jedno ponavljam, budite oprezni, nemojte prelaziti preko pruge ukoliko su branici spušteni. I jedna informacija za kraj. Danas od 18.15 do 19.15 održat će se promotivna prodajna akcija časopisa Ulične svjetiljke. Riječ o časopisu o beskućništvu i srodnim temama. U akciji su uključeni poznati novinari i blogeri, pa podržite ovu akciju. Toliko od nas za sada iz Zagreba. Dobro jutro, Hrvatska. Gospodin postavlja pitanje. Danas na večer biti će smotra gdje će se prezentirati rezultati tečaja koji je trajao godinu dana. Biti će, osim što su bili polaznici hrvatskog znakovnog jezika, bili su polaznici takozvanog međunarodnog znakovnog jezika. Danas u 6 sati u Palasu pozvani su svi koji su dobronamjernici i žele vidjeti kako to izgleda. Imamo 7 grupa. U prvoj grupi to su 4. stupanj, zatim ima međunarodni također znakovni jezik i posebne 2 grupe, to su iz Osvita. To je organizacija za rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom.
Vidjeli ste Leu Starčevića, čuli ste poznati glas gospođe Mirjane Juriše, koju inače možete vidjeti uvijek kada Hrvatska televizija emitira program za gluhe osobe. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama isto. Dobro jutro, Lea. Dobro jutro. Dakle, čuli smo i najavu današnje treće smotre i čuli smo što će sve biti organizirano na tom mjestu. Ono što moram reći je da je svake godine, ovo je treća po redu, smotra koju organizirate i svake godine okupite jako puno onih koji dođu na nju, svi mogu doći. Točno. Smotra, zapravo prvi put ovako javno radimo ove godine tu smotru, a prijašnjih godina je to bilo nekako u našim zatvorenim okvirima. Zašto zapravo ova godina ovako javno pokušavamo pokazati javnosti što se radi u okviru Hrvatskog društva tumača i prevoditelja znakovnog jezika, iz razloga što nam, evo, čekamo u Saboru drugo čitanje zakona o hrvatskom znakovnom jeziku i ostalim sustavima komunikacije za gluhe i gluhoslijepe osobe. Prvo čitanje je prošlo vrlo uspješno, čekamo drugo čitanje i usvajanje zakona. Znači, mi smo sada u situaciji da ćemo konačno u Hrvatskoj dobiti zakon kojima će se regulirati upravo ovaj manuelni način komuniciranja i ostali sustavi komunikacije i za gluhe i za gluhoslijepe osobe. Prema tome, željeli bismo da što šira javnost zapravo vidi što mi radimo. Do sada svake godine otprilike 100 osoba prolazi ovakove tečajeve i oni su ti za koje možemo reći da imaju osnove znakovnog jezika. Ne možemo reći da znaju znakovni, zato jer trebate najmanje 3-5 godina učiti znakovni. On je specifičan jezik, on se razvija isto kao što je to i svaki i engleski i njemački i svi ostali jezici. I ono što je javnosti važno reći, da se radi o jeziku. Svi govore o tome da je to namote, da je mahalica, da je ovo, da je ono. Moramo vam reći da se radi o pravom jeziku, sa kompletnom strukturom, sa kompletnom gramatikom, kao što to ima i svaki govoreni jezik. Pitat ću vas, tko je sve do sada dolazio na ovakve tečajeve i što na njima može naučiti? Uglavnom nam dolaze studenti, ima čak i umirovljenika koji imaju, dakle, vremena, glumci. Nema nikakvih ograničenja, imali smo i psihologe, mlade ljude. Dakle, najstariji nam ima 60 godina, a najmlađi ima 9 godina. Svi oni koji su zainteresirani mogu doći i učiti znakovni jezik. I gdje onda to primijenjeno, odnosno znanje, mogu primijeniti u praksi? U komunikaciji sa gluhim osobama, kada se nađu u situaciji, u bankama, kod liječnika, da, pa vidi da gluha osoba recimo ima problem, onda ga može upozoriti na to da neke stvari može, da je gluha osoba, može javnost upozoriti, s njim komunicirati. Osim toga, širimo, dakle, ta znanja kako bismo ispriječili barijere u komunikaciji među gluhim i čujućim osobama. Evo, ja vam želim još jednu uspješnu konferenciju, jedan tečaj, ali ne samo na konferenciji, samo danas. Svi oni koji žele naučiti znakovni jezik mogu doći na adresu raznih udruga po cijeloj Hrvatskoj, pa tako i ovdje u Zagrebu, naučiti nešto više, pa bar neki znak. Evo, naučite me za kraj kako reći doviđenja. Doviđenja. Vrlo jednostavno. Doviđenja, toliko od nas, sljedeća pozdrav.